Dobroveče, pratite dnevnik televizije Info Kodal. U maloj sali Kulturnog centra u Bosilegradu održan je finalni okrugli sto na temu analiza obrazovanja Bugara u Srbiji, problemi i mogućnosti obrazovanja u bugarskom projektu Udruženje Glas uz podršku Fonda za otvoreno društvo u Beogradu. Događaju su prisustvovali predstavnici Nacionalnog saveta Hrvata u Srbiji, Clear Vojnicki, koordinator projekta za razvoj strategije obrazovanja na hrvatskom jeziku u Republici Srbiji i savjetnik predsjednika KCIC projekta za razvoj hrvatske zajednice u Srbiji, Darko Saric Lukendik, predsjednik izvršnog odbora HCKS u Srbiji Margareta Urshal, zamenik predsjednika odbora za obrazovanje Nacionalnog savjeta Hrvata u Srbiji, Milica Rodić, predstavnik na opisu Srbiji, Vlado Radulović iz Kancelarije za ljudska i manjinska prava Republike Srbije, Julijan Kitipov, drugi sekretar u Bugarskoj ambasadi u Srbiji, Dragan Ivanov, direktor Bratstva iz Zvonca, predstavnici udruženja građana, bivši i sadašnji nastavnici i građani. Uveden sam će trebati da se sastoji, kako, kako već i kazah, to je treta, finalna, mnogo puta govorimo već za posljednji mjesec, tribuna, ili javni debat, kako iskate go da rečete, v rankite na projekta analiza obrazovanja na bugarite v Srbiji, problemi i възможности. Нашето сдружение Глас от самото основание се отнася много сериозно към всички трудности, които среща българското малцинство. Несъмнено една от най-голямите проблеми имаме в образованието. И това е втора подобна инициатива, с която се опитваме да дадем принос в подобрението на образователния процес. Първата се случи преди година и половина и беше в офиса на нашето сдружение, когато отново събрахме така представители на институциите, които се занимават с образование и за наше щастие тогава участваха и директорите на училищата на Босилето. Поколко виждам в момента табелите, които стоят отпред и очакват именно хората, които ръководят институциите образователи в Босилето, за съжаление останаха без представители. Огромно разочарование е това за нас, тъй като не мога да го премълчим. Това е третата, казвам, финална кръгла маса, на която огромно желание имахме да работим заедно с представители на Националния съвет по българското общество. Сърбия ни е на жал, кренили сме и до 4 сата, мама съм умърня, лево и Зузета на дечат от нас, ево бъде много где са мама. Драго ми е в усурадни с вашим заедницом, и ако ево на било кой начин, са нашим изкуствием, можемо вамо помочи и допринети да ево некако и по питанju образования вашей заедници, некако да ствари кренули ево на боле. Dakle, mi u Hrvatskom nacionalnom vijeću smo prošle godine, 2016. godine, usvojili strategiju obrazovanja Hrvata u Vojvodini i mi smo imali dva cilja. Prvi cilj je bio da nekako generalno napravimo presjek stanja u obrazovanju, da vidimo, pogledamo je li istinu oči, da vidimo kako je to stanje trenutno realno, što su to slabosti, gdje možemo unapređivati. A drugi neki cilj koji je se izrodio mimo svega toga jeste da smo uspjeli na neki način zajednicu okupiti oko istog cilja. I evo, meni je drago da danas vidimo ovdje vas isto okupljene oko nekih zajedničkih interesa. Mi smo imali nekih pet javnih rasprava, nisu sve bile ugodne, ali je evo, bilo vrlo konstruktivno što smo nekako na isti način promišljali o tim našim problemima. I zapravo vrlo je bilo plodonosno to što smo mi napravili na neki način prioritete. Premalo ljudi, vjerojatno kao i kod vas i u svakoj zajednici, da ima premalo kadra, previše izazova s kojima se možemo suočavati, pogotovo po pitanju obrazovanja. Tako da smo mi strategiju dobili da smo na neki način te prioritete usmjerili sve snage na prioritete. Tako da smo neke stvari pomakli sa strane, neke smo počeli gurati i zapravo nakon nekoliko, još 6 mjeseci, meni je došla jedna novinarka i rekla je hajde da napravimo presjek, da vidimo što smo mi to, što se počelo rješavati od strategije. Ja sam rekla da je to meni pre rano, ipak 6 mjeseci, mi smo ovdje, tek smo krenili, ali na njen insistiranju mi smo ipak napravili neki presjek i zapravo vrlo ugodno sam se iznenadila, ja i svi ostali moji suradnici, da smo vidjeli da se puno toga već počelo rješavati.
Iako su bili pozvani na okrugli sto, nije bio prisutan rukovodstvo Nacionalnog saveta bugarske manjine u Srbiji i direktorka obrazovnih ustanova u Bosilegradu. Dimitrov je u svojoj izjavi za medije istakao da moramo prvo priznati da imamo problem sa obrazovanjem maternjeg jezika, a onda će biti lakše pronaći rešenje. Mislim da je zaista važno popraviti neke greške iz prošlosti. Danas smo ovde okupljeni u potrazi za krivcem, ali da se pronađe rešenje koje je cilj projekta, da pripremimo kvalitetnu i preciznu analizu, da nam omoguće da brzo pripremimo strategiju za iz kojih nam je zaista potrebno, rekao je Dimitrov. Uz iskustvo hrvatske manjine, gospođa Jasna Vojnski govorila je o razvoju svoje strategije obrazovanja za obrazovanje u predškolskom uzrastu. Dejan Georgijeva, predavačica bugarskog jezika i književnog obrazovanja na Sofijskom univerzitetu Georgije Dimitrov u Bosilegradu, obrazovanje u srednjim školama predstavio je Dejan Milenov, predavač bugarskog jezika i književnosti u srednjoj školi u Bosilegradu. Zahvaljujući Goran Milanov i njegovoj odličnoj prezentaciji, koristeći grafikone i znake, dobili su zanimljive statistike vezane za broj diplomaca iz Srbije koji su nastavili školovanje u Bugarskoj tokom godine. Direktor Republičkog geodetskog zavoda Borko Drašković najavio je da od ponedeljka počinje primjena sistema digitalizacije katastra i svih dokumenata. Gostujući u jutarnjem programu RTS-a, Borko Drašković je rekao da je geodetski zavod ove godine pokrenuo novu inicijativu da do 2020. godine upis u katastar bude besplatan. Poslednju reč daće vlada Srbije. Isplata jednokratne pomoći u iznosu od 5.000 dinara penzionerima koji na to imaju pravo počeće u ponedeljak 6. novembra. Dobit će preko računa ili poštara na isti način kao i penzije samo nekoliko dana ranije. Za jednokratnu pomoć penzionerima i korisnicima privremenih invalidskih naknada obezbeđeno je više od 8,8 milijardi dinara. Pravo na to imaju svi koji su na taj status stekli do 27. oktobra kada je fond PIO napravio presek za potrebe isplate. Narodna biblioteka Hristo Bote bila je u poseti osnovnoj školi otvorenoj ponovo posle mnogo godina u seli Izvor. Jednom đaku prvaku uručeni su pokloni. U sredu 15. novembra sa početkom 18 sati u sportskoj hali u Vladičinom Hanu biće organizovan humanitarni koncert za prikupljanje pomoći za lečenje Petre Petrović iz Hana. Na koncertu će nastupiti Zvezde Granda, Branislav Mujićević, Radmila Manojlović, Petar Mitić, Jelena Kostov i Slobodan Đurković, kao i prateći sastav Rebus Band. Cena ulaznice je 300 dinara, sav novac od prodaje karata biće uplaćen na račun za lečenje male Petre. Što se tiče vremena, u subotu ujutru mestimično magla i niska oblačnost, tokom dana pretežno sunčano, u nedelju i ponedeljak pretežno sunčano, sa temperaturama malo iznad proseka. Pratili ste Dnevnik televizije Infokodl. Prijatno veče.